Ispada da ste smijenjeni zato što ste dobro radili svoj posao. Ja zaista ne mogu reći koji je razlog moje smjene. To onda politička smjena je isključivo. Nema profesionalnih razloga i nema političkih razloga. Ja sam članica Hrvatske demokratske zajednice, na demokratskim parlamentarnim izborima 2020. godine dobila podršku birača 4. izborne jedinice i kao takva predložena za ministricu vlade. Dakle, političku podršku imam, politička podrška postoji, vjerujem da jednako tako postoji i dalje u Hrvatskoj demokratskoj zajednici čiji sam član. Što se tu dogodilo kod predsjednika vlade, iz kojeg razloga on mene više ne želi u svom timu ili kao predsjednicu vlade, to ja dalje zaista ponavljam, nemam nekakve argumente čvrste od njega, nema nekakvih razloga, niti znam zbog čega bi me on smijenio.